на зеленом лісі. Mislim, djeca inače vole te estradne pjesme, pa smo danas u program uvrstili još bižuteriju. Kako ću reći da mori? Koju ćemo prvu? Ajmo, 3, 4, sad! Kako ću reći da mori? A u kući ću reći da da bižuterija. Ajmo, 3, 4, sad. Kako ide? Ajde, ajde. Bila prijela, što se sija, pompa majko bila, što se sija, pjevaj, Mari, ajde. Ako se raspoložite, možete s nama zaplesati.